Dobrodošli na YouTube kanal portala croppc.net. Pred nama je danas novi unboxing video, opet se družimo s Angelovim alatima, a ovog puta pred nama je jedan zaista zanimljiv alat. Vrlo neobičan, možemo reći rijedak alat koji radi naravno na baterije iz obitelji Power Exchange, ali dolazi kao solo, inače oznaka mu je GEUS18RI Solo. A kao što možete ovako vidjeti iz ove slike, riječ je zapravo o aku rasipaču. Ako se pitate koja je njegova namjena, zapravo šarolika. Same ideje dobit ćete odmah i na samom pakiranju, kao na primjer za gnojidbu ili sijanje travnjaka ili na primjer za posipanje soli. Naravno, njegova primjena može biti u vrtovima, travnjacima, prilazima, zaista jedan svestran alat koji vam može pomoći u rasipanju bilo kakvog materijala kojeg morate raspršiti po nekoj površini. Radi dakle na jednu bateriju od 18 V, kao na primjer u našem slučaju, u 5,2 Ah, ali može naravno biti i puno manja. Ima volumen spremnika od 3,3 litre, te raspršuje sam materijal u širini od 2,2 do 5 metara. I prikladan je za do 800 kvadrata površine. Pa hajmo vidjeti što sve tu stiže u samom pakiranju. Kod ovog alata zapravo, ako smo dobro vidjeli, nema nikakve montaže, doslovno alat izvodimo iz pakiranja i ove zaštitne vrećice. I on je, naravno tu su i upute, i on je zapravo odmah spreman za korištenje. Izgleda vrlo zanimljivo, ugodan je za nositi u rukama. Ovdje je naravno utor za bateriju, podržane su sve Power Exchange baterije i naravno nudi nekoliko mogućnosti podešavanja. Ovdje je tipka kojom reguliramo količinu gnojiva, odnosno sjemena ili čega već soli ćemo izbacivati kroz ovaj rasipač. Ovdje je naravno tipka za aktivaciju koja je naravno i osjetljiva na koliko je potegnemo, toliko će se vratašta za izbacivanje i otvoriti. Ovdje je regulator brzine vrtnje lopatica, što je veća brzina vrtnje, to je jači plaz izbacivanja. I naravno ovdje je poluga za regulaciju širine samog rasipanja. I to je to. Punu recenziju ovog zaista zanimljivog rasipača pročitajte na portalu croppc.net.